U ovom videu vidjet ćemo na koji se konkretan način može napraviti vježba za aktivnost upoznavanja s drugim učenicima. Dakle, u naš pretraživač ukucamo ovu adresu i nakon toga se prijavljujemo pomoću našeg Google računa. Kliknemo na nova prezentacija, gdje upisujemo naziv prezentacije. Prezentacija nam se pojavljuje i ovdje imamo nekoliko mogućnosti koje pruža Mentimeter, no za ovu konkretnu aktivnost odabrat ćemo oblak riječi. U ovo polje upisujemo pitanje za učenike. U ovom polju možemo odabrati koliko će učenici imati upisa prema pitanju. S obzirom da smo ovdje definirali da se radi o 3 pitanja, ostavit ćemo dakle 3 pitanja. Zatim učenici ispunjavaju ovu anketu, odnosno rješavaju ovaj zadatak na sljedeći način. Na svoje mobitele ili na tablete ukucavaju adresu www.menti.com i upisuju ovaj kod kako bi odgovorili na pitanja. Prikazuju im se 3 slobodna polja i nakon toga samo kliknu na ovu opciju pošalji. Kada kliknemo na prikaži, otvara nam se dakle oblak riječi, a pitanja koja će učenici poslati bit će nam vidljiva ovdje na ovom polju. U donjem desnom uglu imamo mogućnost vidjeti koliko je učenika sudjelovalo u ovoj aktivnosti. Kriterij za odabir pitanja može biti da ćemo koristiti pitanja koje se najčešće pojavljuju, jer upravo ta će biti prikazana najvećim slovima, ili ona koje su najzanimljivije.